gospodine prijatelj, načelniče, centra vojnih škola, Petar Zinc. Polaznici 30. naraštaja izobrazbe za razred vođa spremni su za svečanu promociju. Molim dopuštenje za početak promocije. Ja predao brigadir Ivica Pejaković. Imate dopuštenje. Na zapovjed. Na mjesto, odmor. Izgradnja sustava izobrazbe je kontinuiran proces koji nikada ne završava, a sve u cilju stvaranja uvjeta u kojima će dočasnici dobiti nužna znanja i vještine potrebne za kvalitetno obnašanje dužnosti u svojim postrojbama. Cilj prve razine dočasničke izobrazbe je stjecanje znanja i sposobnosti za obnašanje prvih dočasničkih dužnosti i provedbu zadaća na ustrojbenim mjestima čina skupnika. Izobrazba za razred vođa, odnosno izobrazba za prvu dočasničku dužnost, prva je razina dočasničke izobrazbe gdje vi, poštovane polaznice i polaznici, dojučer vojnikinje i vojnici, danas postajete dočasnice i dočasnici, te tako prestajete biti vođeni, već postajete vođe. Biti vođa istovremeno predstavlja čast, ali i odgovornost, jer vođa skrbi o svojim podređenima, razvija spremnost podređenih te ih motivira za izvršenje svih postavljenih zadaća. Vođa razvija i promjenjuje znanje i vještine nužne za učinkovito vođenje i zapovijedanje. Vođa izgrađuje timski duh te razvija odnos prema obvezama u duhu dočasničkog kodeksa. Vođa izgrađuje domoljublje, privrženost profesionalnoj vojnoj etici i temeljnim vrijednostima oružanih snaga Republike Hrvatske. Poštovane polaznice i polaznici, iz izvješća voditelja odsjeka izobrazbe za razred vođa vidljivo je da su sadržaji predviđeni nastavnim planom i programom u potpunosti provedeni, zacrtani ciljevi i ishodi ostvareni, te ste tako stekli uvjete za uspješan završetak izobrazbe. Stečena i usvojena znanje i vještine neka budu alat u vašem svakodnevnom radu, ali isto tako i osnova za vaše dalje usavršavanje. Korisnu prigodu čestitate svim polaznicama i polaznicima na završenoj izobrazbi, a posebna čestitka i pohvala ide najboljima. Današnjim danom, dodjelom prvog dočasničkog čina, dočasnički lanac, ali i Hrvatska vojska u cjelini, ojačani su za 58 dočasnika i 60 dočasnica, na što smo i mi, vaši obučavatelji, iznimno ponosni. Iskreno se nadam da ćete dogledno vrijeme kao polaznice i polaznici druge razine dočasničke izobrazbe, temeljne dočasničke izobrazbe, ponovo doći ovdje u grad Požegu, vojarnu 123. brigade Hrvatske vojske i vašu i našu dočasničku školu Damir Tomljanović Gavran. Poštovani polaznici i polaznici izobrazbe za razvoj vođa, još jednom želim vam uspješan daljnji profesionalni razvoj te puno sreće i uspjeha u vašim osobnim životnim ambicijama. Hvala i domovini vjerni.